karting staza u zagrebačkom naselju Špansko još je jednom ugostila vozače autoslaloma. 9. rujna održana je utrka za prvenstvo Hrvatske i prvenstvo centralnoeuropske zone, a bila je to već treća utrka u 2017. koju je organizirao autoklub INA Delta. Autoklub INA Delta tradicionalno je glavni organizator tri sportske svečanosti iz područja autosporta u gradu Zagrebu, dakle brdske utrke na Sljemenu, auto relija INA Delta i naravno ovog autoslaloma koji je ujedno memorijal Mire Nikolić. Pa Mira Nikolić, evo, nažalost otišla je prije 5 godina. Ona je kao žena vozačica imala nekoliko prva. Bila je prva žena instruktor u bivšoj Jugoslaviji, možda i šire. Pobjednica na nizu brojnih natjecanja diljem bivše države i to ne samo u ženskoj konkurenciji gdje je bila neprikosnovena, a uz to je vrlo ravnopravno sudjelovala na relijima u muškoj konkurenciji gdje je bio suvozač Mato Šebalj i Branka Trzun Makeh i gdje su također često osvajali najviše plasmane. Sretni smo što opet imamo dobar odaziv vozača, njih je 67 danas ovdje na startu. Tradicionalno autoslalom je jedna tehnička zahtjevna disciplina, kao i sve što Delta radi, iziskuje puno koncentracije, jako dobre pripreme vozača. Sretni smo što uvijek prepoznaju i ovu humanitarnu notu, pa će tako prihod ovogodišnje manifestacije ići dubrovačkim vatrogascima. Budući da se utrka bodovala za prvenstvo centralnoeuropske zone, u Zagreb je privukla i vozača iz susjednih zemalja. Uz hrvatske asove nastupili su predstavnici Austrije, Mađarske, Slovenije te Bosne i Hercegovine. Nagyon jól érzem magam, ez az egyik legjobb verseny az egész CES sorozatban. Imamo vozače iz 5 zemalja, mi se nadamo da ćemo to moći i proširiti kako godine dolaze. Trudimo se puno raditi na međunarodnoj promociji, to najviše radimo na način da naši suci i organizatori utrka putuju po utrkama u regiji i pokušavaju privući što više vozača. Autoutrke su i turistički proizvod, moramo ih i tako gledati. Mi se trudimo tu biti proaktivni zbog grada Zagreba, našeg velikog sponzora i pokrovitelja. Come on, I'm winning in Zagreb several times. I like the city very much and the organization of AK INA Delta is really a good one. We like it with the live results, with the commentators and all the atmosphere we are having here. Ima dobrih automobila izvana koji voze su vrlo zanimljivi. Ima recimo vozača koji voze brdske utrke, Hernadi iz Mađarske koji je s istim Mitsubishijem došao da se oproba. Hernadiju s Mitsubishijem nije bilo lako manevrirati među čunjevima, ali vožnja je svakako bila atraktivna. Također u Španskom su se isticali njegovi sunarodnjaci koji su publici predstavili Honda Civic, Lotus Elise i BMW 320, popularnu kockicu. We come from Hungary. I drive a Honda Civic and this is my third season in the Central European Zone Championship and the overall I'm the second place. The car has a 1.8 liter Integra engine and this is a 800 kilo. This is a special slalom car. Széri autó, 140 lóerős, az egyes Lotus Elise, ennyit lehet tudni róla. This car is a relatively modified racing car. It has a 2-liter engine, approximately 210 horsepower, 6-speed gearbox. The suspension is equal to the Group A regulations and you can see from the outside not heavily modified. Bilo bi dobro da ima malo više natjecanja, da nam oni dolaze jer oni nas tjeraju svih da budemo još bolji. Da sve na stazi bude kako treba, brinula je direktorica utrke Matea Makek prvi put u ovoj zahtjevnoj ulozi. Dobro je, dobro je. Malo je zastrašujuće, ali dobro je, sve prolazi u najboljem redu, svi se trude i pomažu od vozača do kolega sudaca, tako da ide. Staza je bila dugačka 1270 metara, a natjecatelji su morali savladati 35 vrata. Onima najbržima trebalo je oko 80 sekundi od starta do cilja. Staza je super, paše mi ta staza, 4 puta sam tu već pobjedio. I like this circuit because this is a very technical and but it's a small, but it's good. Staza je odlična, meni ova staza jako se sviđa. Oh, the track is really a nice one, very concentrated, so even for spectators is really good one because you can see a lot. Nehéz egy kicsit, nagyon oda kell figyelni, váltakoznak a gyors és a lassú részek, egy igazán jó versenypálya.
Iako su vozači iz susjednih zemalja dali sve od sebe, pobjeda je na kraju ipak pripala domaćinima. Bio je to dan obitelji Belinić jer je Domagoj odnio ukupnu pobjedu s razlikom manjom od jedne sekunde ispred brata Hrvoja. Dojmovi su nevjerojatni, znači ispalo je bolje što smo planirali, znači ja prvi, brat drugi, super, super rezultat, stvarno odličan. Domagoj i Hrvoje ovoga su puta vozili isti automobil. Naime, pravila autoslaloma dozvoljavaju da dva natjecatelja nastupaju u istom automobilu. Pobjednički auto Renault 5 GT Turbo, 88. godina, 1.4 motor, nekakvih 200 konja, 800 kila. Pa utrka je bila odlična. Danas sam prvi put sa bratovim autom. Jako sam zadovoljan jer sam se super brzo prilagodio autu jer je vrlo sličan mom. Drago mi je što su došli iz centralne europske zone i da nismo sporiji od njih. Još jedan poznati automobil hrvatskog autoslaloma voze dva natjecatelja, Iva i Nenad Damarija. Iva je i ovog puta bila najuspješnija među vozačicama, dok je Nenad ukupno bio peti. Pa bila je super, evo vrijeme je ujutro bilo malo promjenjivo, ali poslije je izašlo sunce i bilo je odlično. Lijepo za voziti, uživali smo. Auto je super, još se ja malo pohvatati s njim, ali dobar je. Pa super, evo trening je bilo malo sklisko jer je još bila slinava staza. Prva, druga, treća trka unutar desetinke i to je to. Mene i mog auta, to je to i evo, stvarno sam zadovoljan. Braća Belinić, evo su nas danas, oba dvoje su nas maznuli, ali dobro je bilo. Treći ukupno bio je Austrijanac Majer, a četvrti još jedan hrvatski vozač, Goran Sruk. Klubsku pobjedu odnio je Autoklub Pula Rovinj, najbolji junior bio je Tomislav Jemrić, pobjednik u grupi 2 Goran Sruk, a u grupi 1 Marko Mirosavljević. Jako sam zadovoljan, vremena su mi identična kao i prošle godine, to jest prvu vožnju sam skinuo svoj rekord osobni. U svakom slučaju jako sam zadovoljan jer smo do jučer praktički popravljali auto. Evo, nema kaj, zahvaljujem se svakako braći Belinić koji su mi mehaničari i dobri prijatelji, tako da oni su mi jako puno pomogli oko auta. To je to, sad su pripreme za Dubrovnik. Vozačice i vozači sada se okreću u završnici sezone. Posljednja dva autoslaloma održat će se u južnim krajevima. Pa evo, za dva tjedna je Dubrovnik, staza u Slanome, promijenili su kompletnu stazu, a nadam se isto dobrom rezultatu, znači i prošle godine sam tamo bio prvi. Organizatorima pak ostaje veliko zadovoljstvo zbog još jedne uspješno odrađene automobilističke priredbe. 15. nagrada Grada Zagreba i 5. memorial Mire Nikolić zaključeni su druženjem svih vozača i svečanom podjelom priznanja. Odlično prolazi, sve po planu, satnici smo krenuli i završili obje utrke, nije bilo nikakvih problema, imali smo dva minorna izlijetanja, ali stvarno nikakvih problema, čak nas je vrijeme poslužilo i dečki i djevojke se super voze, tako da se nadamo da će tako i nastaviti. Mislim da smo i ovu priredbu odradili po našim standardima, posebno iz razloga jer ona ima dvije posebne note, to je prva da je posvećena legendi hrvatskog autošporta gospođi Miri Nikolić i druga humanitarna, evo, koju nastavljamo i ove godine sa jednim vrijednim ciljem po svim ocjenama i odazivu, a to je da prikupljamo sredstva za nabavku opreme dubrovačkim vatrogascima. Bez gradonačelnika Bandića i Grada Zagreba teško bi bilo održavati autosport u metropoli. Mi smo im na tome jako zahvalni, radujemo se budućoj suradnji i surađivat ćemo s njima na nekim novim budućim velikim projektima, kao što će jednog dana biti izmještanje ove staze na neki adekvatniji prostor, recimo u Jankomiru.